U svim aktivnostima koje se tiču djece, bez obzira na to da li ih provode javne ili privatne institucije za socijalnu zaštitu, sudovi, upravni organi ili zakonodavna tijela, najbolji interes djeteta bit će od prvenstvenog značaja. Obećanje je to na koje se obavezuju svi koji se odluče pridržavati smjernica za promociju i utvrđivanje interesa djeteta, a koji su važna karika u lancu institucija koji na direktan ili indirektan način odlučuju o sudbini djece, bilo da su to sudije, tužioci, socijalni radnici ili policajci. Da na neki način u kontekstu onog što mi svakodnevno radimo sa djecom i za djecu napravimo jedan pristup profesionalni standarda gdje bi sve ono što radimo za djecu išlo u najboljem interesu djeteta. Počev od toga kako ih tretiramo u svakodnevnom životu, u medijskom, informativnom prostoru, u socijalnoj zaštiti, zdravstvenoj zaštiti, sudskim postupcima i sportu, obrazovanju, u bilo kojim postupcima u kojima u stvari sudjeluju djeca. Publikacija sadrži skup pravila i normi predstavljenih kroz smjernice za sve institucije koje rade sa djecom, a čije provođenje će na prvo mjesto staviti dijete, odnosno njegov interes, bilo da je riječ o djeci u sukobu sa zakonom, socijalno ugroženoj djeci ili djeci koja su predmet nekog istraživanja. Smjernice za procjenu utvrđivanja najboljeg interesa djeteta predstavlja jedan praktičan vodič koji je namijenjen profesionalcima, znači u svim onima koji svakodnevno donose različite odluke vezane po pitanju odlučivanja o određenom pravu djeteta, ali isto tako ono što treba naglasiti jeste da su namijenjene i studentima humanističkih nauka. Jedna od oblasti obuhvaćena smjernicama je oblast porodične zaštite. Članica grupe koja je radila na izradi smjernica, socijalna radnica Mirsada Poturković, smatra da će zahvaljujući ovim smjernicama socijalni radnici imati alate kojima će uspjeti procijeniti najbolji interes djeteta i donositi odluke u najboljem interesu djeteta, u brakorazvodnim parnicama, u slučajevima izuzimanja djeteta iz porodice, u slučaju otmice djeteta i sl. U principu vi imate situacije u kojima u centrima za socijalni rad odluke, dakle, profesionalci, ako se govori o odlukama vezanim za djecu, donose pozivajući se na najbolji interes djeteta, ali prilikom donošenja tih odluka iza konstatacije najbolji interes djeteta nemate argumentacije koja ukazuje na zaštitu najboljeg interesa djeteta. Smjernice za procjenu utvrđivanja najboljeg interesa djeteta su prvi dokument ove vrste u regionu, na čijoj izradi je radilo preko 40 stručnjaka iz različitih oblasti. Naredni korak je izrada modula za obuku profesionalaca u oblastima na kojima se baziraju smjernice, a to su oblast porodične i socijalne zaštite, obrazovanje, zdravstvena zaštita, građanski i sudski postupci, krivični postupci, te donošenje zakonskih i podzakonskih akata koji moraju biti u skladu sa najboljim interesom djeteta.